Jeste, braćo, jeste mi dobro, slušajte me ovako, ja sam trenutno zarobljen, uklijeta vještica me je zarobila i čuo sam večeras da će da me ubije, tako da ja moram da što prije pobjegnem iz njene kuće. E sad, pogledajte vi ovo, ljudi moji, šta mene ovdje sve čeka. Vi prije svega lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu 6 lajkova, ako ne bude 6 lajkova na ovom klipu, pa ja ne znam šta će da bude, ali lupte like, lupte subscribe, upalite to zvonce i dole u komentarima obavezno ocijenite na kraju ovog videa ovaj, ajde da kažemo, obi od 1 do 10. E sad, kao što vidite, ovo je taj neki prvi level i ovdje, inače ovaj brat nam pomaže kao navodno, on bježi s nama. E sad moramo da skontamo, znači ovdje da biramo već put. E, tu eci peci pec od ova 3, ja ću reći sreda, dobro. Ok, sad bi moglo tu eci peci pec sreda, ne može biti dva put sreda, Šone majmune jedan. Znači sreda, pa ajmo desno, to bože, lagano. Ljudi, propali smo negdje, pa šta je ovo, čovječe, jel moguće? Halo, pa šta ćemo sad, brate moj? Moram po ovim bombonama vjerovatno da skačim, tako je, bravo. Bravo, super, inače ljudi moji, ovo je na fazu nešto noć vještica, ko ne zna, bliži se noć vještica, to je 31. oktobar, ništa me nemojte pitat. E sad, kaže ovaj brat da trick or treat, ne kontam, moram da izaberem nešto kako treba, izgleda prava vrata, ne znam, ovdje vidimo jedna vrata, druga vrata, vidite slika, halo, gdje si čiča, jesi dobar, gleda Rokija, ništa mu nije jasno, vidi ovog, halo, bol. Pa izgorit ćeš, izlazi odatle, međede jedan, ja ljudi moji, šta je ovo, ovo je, ne znam, besplatna reklama za Pepsi, izgleda, okej, ajmo mi na ova vrata, pa kud puklo da puklo, i šta kaže, izgleda kao da smo izabrali pogrešna vrata, moramo da pronađemo put, kako bismo izašli, jao, ne seri, ja sam u lavirintu, halo, pa, nije moguće, ljudi moji, gdje sam ja? Pa nemoj mi lavirinta, bolama nema im padina da mi pomogne da pobjegnemo odavde, braćo, halo, meni se čini da ja kružim, a možda i ne kružim, čekaj, ne, odavde sam došao, kružim, ja šta radim, već kružim, mogu li ovdje, ne mogu, dobro, samo polako, juj, ova mucka mi je nekako creepy, juj, tek sam stigao 4, to tek sad vidim, ovdje ne možemo, dobro, znači ovamo, okej. Gdje sad? Ovdje, ne možemo ni ovdje. Evo vrata, ljudi, jesmo pobjegli. Okej, šta kaže? Zaključana su vrata, moramo, kao mora da postoji ključ negdje u ovoj sobi. Koja vrata? Ova vrata zaključana. Kontam da nije kroz sliku, vidi slike kao onaj Windows XP, braćo moja. Ja, to je taj fazon. Halo, gdje je ključ? Da nije tu na polici negdje. Halo, imam ključa. Vidite li vi gdje je ključ? Evo ključa, evo svega, bratine moje. To je to, sad ćemo moći ovo da otključamo. Ajde. Jao, šta je ovo? Kakve su ovo testere? Jaj, vidi pauka, kakav jebote pauk. Halo, šta je ovo ovdje? Moglo ovo uzeti sebi da popijem, možda, a? Neki napitak od vještice, bratine. Jaj, vidi ovog brata, ne vezi za Nemartu, moramo pobjeći što prije, ne smijem se zajebavati, zadržavati se ovdje bez razloga, super, pobjegli smo, šta sad, ništa sad sam skačimo, op, jao, izgleda da ne skačemo, gdje će ovo, dobro i ova je poginula, aj sad ću ja nju pustiti, ovo nešto ko na Squid Game fazon, ajde, ko na stakla, ajde, to rođena, hvala ti gdje čula i ne čula, Super, jeste lajkovali video, niste, pa šta čekate, lajkujte video sad i odmah, ajde, čekam 3 sekunde, 3, 2, 1, 0, brate moje, halo, ako niste lajkovo video, ne znam kad ćeš, kaže, moramo da preskočimo ova čuda, opa, dobro, okej, idemo dalje, ne, ovo me, ljudi moji, vidite, gledajte, ovo hoće da upadnemo ovdje, pa nećeš, znači samo nosi, gledaj ovo, nemoj se sad zajebavati, nemoj sad da poginim, ajmo dalje, kaže ovdje, ovaj brat što bježi s nama, kaže, pažljivo, ovdje su kao ove stepence slomljene, kao, jao, evo ga, baterijam se ugasla, nema više pjeske, braćo moje, zanemarte to, uglavnom stepence su pukle, i ja moram ovdje da budem pažljiv i ovo nekako da priđem, ali ne kontam, čekaj, halo, pa ja sam mislio da će ovo da bude lakše, sam polako, vid majke, halo, nemoj me zezat, molim te, čekaj, ali mogu ja direktno odavde, Vidi, joj, kad ja kretim da stanim na ono da skipam stage. Opa, ne može, ljudi moji, ovo je nemoguće. Jel mogu direktno skočiti? A, mogu, to je to. Pa sad ću ovo lagano da priđem, ljudi moji, ništa svi... Ne, skirate, gdje sam nesto? Ne, nesto sam, nešto me pojede. Aaaaj. Šta bi ovo, bratine? Ušao sam neđe, ne znam gdje sam ušao. Šta je ovo, jesu ovo zubi? Šta bi ovo, nisu ovo zubi, kakvi su ovo zubi, nešto, nikako, sve. Dobro. Ne znam, neđe sam ušao, nešto me je pojelo, bratine, ne pitajte mi ništa. Imamo tu neki kolačiće, nešto. Gdje sad trebamo gore, skočit sam polako. Au, šta bi sad? Aj, bio sam u pravu, pojelo me, stvarno me je nešto pojelo. Joj, vidi, to me živog pojelo, ne, serda me je živog pojelo. Joj, jesti ovaj pametan ko tri budale. E, šta je ovo? Ne kontam. Halo? Stani, bolno. Jel ja sad možda moram, jao, moram birat. Moram birat, buraz. Vidi, majke, ovako nešto nisam, mislim, igrao. Mislim, ja sam igrao, ali nije bilo baš odmah na početku, razumiješ ovo, da moraš birat pravi put, dobro. Ovo, ne znam šta je ovo, jesu ovo rebra, šta bi ovo moglo da bude. Ajmo mi dalje, ovaj brat je tu i dalje, znači objašnjava nam nešto, bla bla, znate vi kako to već ide. Pa da li je moguće, da li je moguće da sam ovdje pao, braćo, ajmo, hop, cup, to legendo, to kralju, opa, evo ga ovdje nešto crveno, skačimo i potom i sad moramo da idemo gore uz kičmu. E sad, ja, moramo, to je to. Sam da se ne desi ko onda kad smo Impe i ja bježali iz nečeg pa nas isto ovako nešto pojelo, zabagovali smo bil na pol kičme, braću. Okej, i ovo, je li ovo mozak? Nije ovo mozak, ovo je želudac. Šta bi ovo moglo biti? Želudac ili je mozak? Ma mozak je ovo. Ne, želudac, šta pričam ja? Ne znam, nije ni bitno, braćo moja. Jel moramo ovamo ili tamo? Ja mi, ovamo, pa dok, jao, eto dok ja skontam gdje moram, znači tu i bi problem. Okej, ajmo ovamo. Ajmo, vidite, i tu imaju nešto, ova sranja nas ubijaju, mislimo ove zezamcije. Okej, ja sam pobjegao. Kaže, moramo da idemo ovamo brzo. Jao, ne seri. Pa što mi ne reče majmun? Što mi ne reče majmun da postoje ove ovdje od pauka? Vidite kako je pauk razvukao svoju mrežu. Da li ovamo sad moram? Dobro. Dobro, kaže ovaj brat, znači vidite i on sve vrijeme nas prati, kaže uzmi lopatu, moramo da kopamo kako bismo pobjegli odavde. Okej, evo lopati, ali šta moram kopati ja sad? Aha, ja sam sam pritiskao lijevi klik i iskopao sam. Okej, i jao, sad smo u kanalizaciji. Kaže brat, get to that ladder, znači moramo da odimo do onih merdevina tamo što se nalazi ispred nas, okej. Nema problema, gledaj, kanalizacija je gadna, mislim, koja kanalizacija nije gadna, Šone, majmune, opa, vidi, ova pogide, ova, jo, eto, ja gledam, ona pogide i ja, okej, ne vezi, jesam pobjegao, ajde, joj, uspjeli smo pobjeći, braćo moja, mislim, nije me i neće me ubiti ona luda vještica. Ukleta vještica, kako god, to je bitno, braćo i sestre. Ništa, mi ćemo ovdje sada stanemo. Vi onda, ukoliko ste uživali u ovom videu, like, share, subscribe, obavezno mi pišite od čega želite sljedeći da bježim i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Boooo.